oko 17 sati djelatnici policije su zaprimili, znači, obavijesti iz bolnice da im je jedna osoba se udaljila sa njihovog odjela. Istog momenta aktivirani su djelatnici policijske postaje, policijske uprave Livno, kao i djelatnici uprave policije. Izvršen je obilazak užeg dijela grada, nakon toga kontaktirani su djelatnici Gorske službe spašavanja koji su isto izišli na lice mjesta. Uz pomoć Gorske službe spašavanja i naših djelatnika izvršen je pregled užeg šireg područja grada, zatim pregled kamera koje su nam bile u momentu dostupne. Utvrđeno je da je navedena osoba zamijećena u gospodarskoj zoni Jug. Tu je zadnji put i primjećeno. To područje gospodarske zone Jug je izvršeno detaljan pregled, ne samo jednom, već par puta u ovome periodu malo duže. Do dana današnjeg nismo uspjeli pronaći navedenu osobu. Ovim putem zahvaljujem se, znači, dosadašnjim informacijama koje smo imali od strane građanstva, ali i dalje tražim, znači, od građanstva, ukoliko imaju kakvu informaciju, da obavijeste policiju na broj 122. Te informacije ne moraju biti samo od žitelja naše županije, nego može i iz cijele BiH. Vezano za nestanak toga četvrtog čovjeka, jer se ne počelo dati istragu, odgovornost, poruku za nestanak? Konkretno, ovaj predmet je u radu, o detaljima same istrage ne bi dalje ništa mogao reći. Također, znači, oba predmeta su u radu. Kad se završe, javnost će biti, nadam se, upoznata. Što se tiče uloge Gorske službe spašavanja Herceg-Bosanske županije, od prvog dana smo uključeni u potragu na poziv i rodbine i policije. Radili smo pretragu i sa dronovima, tražili smo pomoć od kolega, tako da su nam u ispomoć došli potražni psi i ljudi iz drugih stanica. Također, u potrazi su nam jako pomogli i vatrogasna postrojba Livno. Pošto se radi o urbanom nestanku, sve što smo mogli u koordinaciji s policijom, znači što je neurbano u tom bližem okružju nestanka, mi smo odradili i po novim informacijama, ako bilo šta bude upućivalo se na neki neurbano područje, znači Gorska služba će također opet izići na teren i dodatno pretražiti to područje.